Dobar dan i dobrodošli u N1 studiju uživo. Ja sam Igor Bobić i bit ću s vama do 14 sati. U emisiji pratimo raspravu u Saboru. Glasa se o državnom proračunu, prvo o amandmanima kojih je 435. Kao što je poznato, vlada je prihvatila njih tek 10, ali dobra je vijest da čak 6 od tih 10 su oporbeni, 3 su HDZ-ovo, odnosno iz vladajuće većine, a jedan je zajednički oporbeni i onih iz vladajuće većine. O tome ću razgovarati u N1 studiju uživo i sa saborskim zastupnikom iz kluba Socijaldemokrati Rajkom Ostojićem. Tema će nam također biti i obuka ukrajinskih vojnika, o kojoj se danas raspravlja na saborskim odborima, a sutra će biti i na dnevnom redu Sabora. Naravno, prođe li to ove odbore kao što to misle vladajući ili se nešto izjalovi kao što računa veći dio oporbe, s obzirom na to da kažu da uopće dolazak te teme na dnevni red Sabora je protuustavan. Je li to tako ili ne? Reći će nam ustavni stručnjak, bivši političar Robert Podolnjak. Također u emisiji razgovaramo i o poskupljenjima u Zagrebu, o čemu smo malo prije vidjeli Tomislava Tomaševića. Moj gost bit će zastupnik u Gradskoj skupštini SDP-a Renato Petek. U emisiji također, kada govorimo o ekonomiji, prošlotjednom rastu BDP-a, ali procjeni rasta BDP-a u trećem kvartalu, prognozama za inflaciju i državnom proračunu, razgovaram s predsjednikom Hrvatskog društva ekonomista, ekonomskim analitičarom Ljubom Jurčićem. U emisiji također razgovaramo o 30. godišnjici Ureda pučke pravobraniteljice, o ljudskim pravima u Hrvatskoj, o tome tko se javlja uredu, kakvi su rezultati rada, koliko institucije slušaju ovo neovisno tijelo koje je uspostavio Hrvatski sabor. Reći će nam pučka pravobraniteljica Tena Šimonović-Einwalter. Naši reporteri naravno prate i ostale događaje. Premijer je u posjetu u Banovini, obilazi tamo gradilišta. Vidjet ćemo je li pronašao to prvu zamjensku kuću koja je useljena. Ako ne, on pronaći će naši reporteri. Zato budite s nama u N1 studiju uživo. Odmah na početku pozdravljamo N1 studiju uživo, saborskog zastupnika u klubu Socijaldemokrati Rajka Ostojića. Dobar dan, dobrodošli. Poštovanje, dobar dan. Ajmo od ove teme dnevne, a to je državni proračun u Saboru. Jučer rasprava o amandmanima, prihvaćeno je desetak, rekao sam, 6 od toga oporbenih. To se ne događa često. Da, to se nikada nije desilo kada je SDP bio na vlasti. Baš sam u našoj grupi kluba Socijaldemokrata rekao, dakle, da se to nikad nije desilo, nažalost. Jer mislim da je tu on pokazao, dakle, prvenstveno Plenković, mudrost. I ne zaboravite, od kada je on premijer, stalno neki saborski zastupnici iz oporbe prihvaćaju se njihovi amandmani. Budimo sasvim iskreni. Ovaj amandman za uloške da je dao bilo koji iz HDZ-a bio i prihvaćen. Ono što je zanimljivo je da unatoč krizi on donosi proračun u studenom. Ne u prosincu. Mi smo uvijek donosili 15.12. U zadnji čas uvijek je bila neka frka, uvijek je bilo problema. Tako što tiče proračun, on protiče mirno. Proračun naravno uzima ponovo amandmane iz Matije Posavca, iz SDP-a, dakle njegova zamjena je već drugi ili treći amandman koji za redu im se prihvaća. To je vjerojatno poruka najbolje, ja bih kažem, najboljem županu Hrvatske Međimurskoj Matiji Posavce, budi blizu ili ne brinimo, jer on je neprikosnoveni vladar sjevera, budimo sasvim iskreni, dakle daleko. Dobro, dobro, hvala, 3 su SDP-ova vaše bivše stranke, 2 su od stranke u kojoj se vi niste učlanili, ali ste socijaldemokrata, je ponovo je amandman kolegice Opačak. Dakle, mudro rade, htio bih reći mudro rade, šteta da mi to nismo radili na taj način, malo ako ništa, prihvatimo da smo široki, da poštujemo i druge, a malo im utimo vodu. Dobro, to je sitno i što se iznosa tiče, a i broja, s obzirom na to da je 435 amandmana, oporba je podnijela 431. Dakle, to je mizerno. 6 od 431 je sad, čujemo postotak, ništa. To je samo dobra volja, ništa drugo. Taktička greška. Ta dobra volja, o tome se špekuliralo prije samog rasprave o proračunu, nekakav ulog u glasanje o Ukrajini, što se socijaldemokrate tiče. Mislim da time i također muti vodu, što će glasanje o Ukrajini, situacija je tu potpuno jasna, barem meni jasna. Dakle, naravno da neki će već počeli da su to ruski igrači strane HDZ-a. Milanović je jučer rekao vrlo jasno na presici sa Pahorom da Sjedinjene Američke Države i Britanija rade pritiske na saborske zastupnike, a ja bih poslao poruku svim mojim kolegama zastupnicima, budi svoj.
To sam poslao Zlatku Daliću, dok je bila tekma kad je Livaja zabio gol, rekao sam svaka ti čast, bravo, ostani svoj. Livaja, Krama, najbolja kombinacija. Tako i saborske zastupnice, budite svoji, nemojte nasjedati na te stvari. Što se mene tiče, sve je jasno. Ja sam prije mjesec dana na zatvorenom, da ću naravno ekskluzivu, zatvorenoj sjednici odbora za obranu rekao, ako to bude humanitarno, imate moj glas, to sam rekao u klubu socijaldemokrata i to ću danas u 6 sati popodne na zatvorenoj sjednici također vrlo jasno reći da sam ja za pomoć Ukrajini. Iz cijelog niza razloga. Znači, umjesto da ne tražimo razloge zašto pomoć Ukrajini, mi stalno tražimo neke razloge zašto to otkantate, zašto to staviti u auto, zašto ništa ne napravite. Neka odu na Google, Google Map, Bahmut, neka zaguglaju Bahmut, grad koji je odoljeva, nepokoren je Vukovar. Neka vide tu spaljenu zemlju, neka vide šta je Putin tamo napravio. Nemojmo tu biti velikih riječi, Rusija, Amerika. To je Putin, Putinov režim je napao Ukrajinu. I ovo je pitanje naprosto morala. Ničega druga, barem ja tako govorim. Poruka mojim saborskim zastupnicima će biti vrlo jasna. Ako naša pomoć naših kirurga koji su sjajni može spasiti jedan ljudski život, jednu nogu, jedno stopalo. Ako naši dečki, čini mi se, evo to su iz Rovova, naši dečki koji su maheri u razminiravanju, mogu spasiti, bit ću brutalan, jedan stopalo, jednu nogu, a jedan čovjek prestane invalid, glasajte za. Budite svoj, ovo je pitanje morala, etike, a ne jesi li za Milanovića i jesi li za Plenkovića. Uopće mi nije strah da će me proglasiti žetončićem, osobito ne u Saboru, gdje barem desetak saborskih zastupnika takozvane oporbe su imali i još vjerojatno čuvaju HDZ-ovu iskaznicu. Prema tome, to je Hajdaš Dončić koji je bio u HDZ-u, to je Penava koji je bio u HDZ-u, Miro Škoro, Vrkljan, svi su bili u HDZ-u. I sad će oni nekome govoriti da je bio žetončić ili ne, bez mene. Kažete, traže se razlozi da se bude protiv, a zašto se traže ti razlozi? Teško mi je reći. Od kud to dolazi? Teško mi je reći. Dakle, ja mislim da jedan od razloga, i mislim da je tu, zato Plenki jučer rekao da su oni easy i cool. Oni imaju svoj stav. Znate što znači 2/3? 2/3 znači, a budimo sasvim iskreni, korak 2, korak 3, uskrata predsjedniku Milanoviću. Dakle, sa 2/3 je problem Milanovića. Jer Milanović je protiv toga. Milanović nije potpisao suglasnost, iako je i on jučer reterirao, čini mi se da je rekao da je otvoren za razgovor. Milanović inače reterira, to znamo i sami, dakle, i uvijek ima naknadnu pamet od Komšića, Ustavnog suda, preko Dodika ili Srebrenice. Prema tome, mislim da bi red da se njih dvojica sjednu, dogovore, a što tiče Sabora, mi smo izabrani saborski zastupnici. Ne možemo se plašiti odgovornosti. Bahmut, ovaj rov je Vukovar. Oni su dalje nepokoreni. Otiđite na Google Map, nemojte vjerojatno ni BBC ili CNN, ni Foxu. I ne znam kako se zove ruska ključna agencija. Russia Today. Tamo, okay, sorry. Dakle, otiđite, pogledajte svojim očima i ne želim biti patetičan. Sjetite se Vukovara, sjetite se da nas je Ukrajina prva napala i ovo nema veze sa Rusima, sa narodom. Ovo je naprosto Putin. Budimo sasvim iskreni, svi kažu NATO se ne umiješao, NATO se umiješao, duboko se umiješao i gledajte što radi Europska komisija. Europska komisija već šalje poruke. NATO nikad i Europska unija nije bila jača u tome da se taj problem riješi, ali su svjesni da će i Zelenski morati reterirati. Svjesni će da će ovo možda potrajati, da li će dobiti dvije Koreje, dvije Njemačke, 10-15 godina, potrajat će, ali važno je da rat prestane. Jer ovo što se dešava u ratu u Ukrajini, energetska kriza, inflacija, migracije, sve ostalo djeluje na nas. Već sad smo mi u ratu. Gospodarskom, ekonomskom ratu, a zasigurno ne možemo biti u pravom ratu fizičkom. I to su floskule da mi time ulazimo u rat. Da pače. Mi samo pomažemo, dajemo svoje znanje, naših kirurga, ljudi koji se bave razminiravanjem, dajemo njihove vještine i spašavamo ljudske živote. Spašavamo Bahmut. Ali kažu vaše kolege koje ste spomenuli, između ostalog i predsjednik odbora za obranu, kojem ste vaš kolega iz kluba socijaldemokrata, on doduše jest član stranke, da on nije ni došao do toga da razmišlja o Bahmutu na koji ste ga pozvali, jer kaže ako bi pristao da glasa o tome i da to uopće bude na dnevnom redu, kršio bi ustav na koje je prisegnuo. To kažu, tvrdi, naravno, da je to protuustavno. To kažu neki ustavni stručnjaci, jedan danas će biti vaš gost, ali drugi ustavni stručnjaci, tipa Mato Palić, kažu da je to u skladu sa ustavom. Ali ovo je pitanje zdravog razuma, ovo je pitanje slobodno misleći ljudi, ovo je pitanje empatije, ovo je pitanje humanosti. Dakle, ovo je altruizam. Ovo nema veze s time.
Dakle, zašto bi mi, ajmo dalje, ne govorimo o Franku Vidoviću, zašto bi Sabor cijelo vrijeme forsirao da napravimo stožer koji će upravljati COVID pandemijom sa 2/3? Da upravljamo fond, kako su se nazvali, nekakav energetski povjerenstvo koje će upravljati energetikom na nivou Sabora, a ne ovdje. Pa problem energetike je problem Ukrajine, to je problem Putina. Sve ono što smo se dešavali i dogodilo. Putin je Milošević i završit će kao Milošević. Da li će to biti 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine, to je naprosto neminovnost. Dobro, što onda biste rekli da je ovo izlika, ova priča s Ustavom nekima, da pa, ne bi morali glasati? Oni će se morati s tim nositi. Oni će se morati s tim nositi. Dakle, to nije, to, će ipak ja doći do ja toga da, govorio, će se, da će se prebirati ko je za, ko protiv, pa ko što kaže Plenković. Ne treba se oko toga. Plenković, naravno, zato je vrlo, vrlo ležerna situacija. On ima svoj stav, on će to napraviti na ovaj ili na onaj način, dakle modificirat će odluku, ima svoj stav, a mi saborski zastupnici moramo se suočiti sa sobom. Dakle, znači, slažete se da nije to sad njegov problem, jer pitaju ga jučer novinari, preuzeli ste neku obvezu, vaš ministar tamo na vijeću ministara, rekli ste da će Hrvatska pristati na to i sad postoji velika vjerojatnost da ne bude dvotrećinska većina i da to propadne. On kaže, ne, zašto, pa ljudi znaju šta smo mi htjeli, a ovdje će biti odgovorni oni koji neće to izglasati. Ako iko maher napraviti taktičku varku, to je Plenković. Ako je iko maher stvoriti problem, odigrati dupli pas, riješiti problem i biti heroj, je Plenković. Austrija, prije neki dan. Ministar vanjskih poslova, ko fol, sam od sebe, moš mist, kaže nećemo u Schengen. Plenki pozove austrijskog kancelara i najjačeg njemačkog kancelara, bavarskog kancelara sebi, zagrle se, ovi njemu kažu laude, najbolji si i tako dalje, i riješen problem. Ne znam što nije shvatio. On je to jučer rekao da je to bila taktička varka. U startu je bio zabrinut i tako dalje. Dakle, Plenković se u tom načinu, mora biti iskren, ne hvali ga. Apsolutno ne. Dakle, mislim da danas na Banovini neće obići niti jednu kuću ako nisu napravili neko Potemkinovo selo. To je njegov problem. To je problem Hrvatske, njegovo nečinjenje u Hrvatskoj, potres u Zagrebu, Banovini, demografski problem. Ali u ovim stvarima, odigrati, stvoriti problem i biti heroj, vjerojatno će naći za ovo rješenje. Dobro, kad spominjete predsjednika Republike, on je nakon prve informacije, a ljut i razočaran jer se obveza preuzela bez njegova znanja. I tu je pravo. Dakle, i doznali smo to iz stranih medija, referirao da nije za to da se pomaže Ukrajini na taj način, s obzirom na to da se ne treba, kaže, gurati u prve redove. Onda ova priča s Ustavom je došla, dobro, gledajte, došla poslije. On se nikad nije gurao u prve redove, to znamo, ni 91. se nije gurao u prve redove, budimo sasvim iskreni. Dakle, on ima jedan svoj, jedan vrlo jasan napadački verbalni stil koji je vrlo jasan, koji nažalost ne pretoča u djela. Je li to je činjenično stanje, inače bi naravno se drugačije ponašao, ali pravo je, to treba je tražiti njegovu suglasnost, odnosno barem ga izvijestiti i tako dalje, tu je potpuno pravo. A njegova odluka je, budimo iskreni, teško je njegove slijed njegovih razmišljanja o Rusiji, ruskom ratu i tako dalje, apsolutno pratiti, jer budimo sasvim iskreni. Možda mu je Pahor jučer, vidio sam mu taj osmijeh dok je bila presica, rekao, Zorane, i ti i ja smo bili premijeri, sad smo predsjednici. Premijer ima ulogu da regulira odnose među državama, a predsjednici da stvaraju atmosferu među državama. Pahor je kao predsjednik širio dobru atmosferu. Zoki, BH, Cuga sa Dodikom, Branj sa Dodikom, Srebrenica ponovo jučer. Pa nitko ne govori da su Hrvati genocidni narod zbog Jasenovca. To je radila zločinačka tvorevina NDH na čelu s Pavelićem. Kao što je ovdje problem Putina. A u Srebrenici se desio genocid, da li užem ili širem smislu riječi, koji je organizirao Milošević, a proveo, ja mislim, Ratko Mladić, čini mi se, i njegova banda. A ne Srbi. Ljudi, s imenom i prezimenom. Prema tome, mislim da je Pahorić bio sjajan. Dakle, treba stvarati atmosferu, a danas odlazak u Zoološki vrt, poklanjanje Pahora košnice za pčele, je genijalan potez. Idu veliki znalci zoologije u Zoološki vrt. Dakle, Pahor, pčele, radilice, trutovi, matica i tako dalje i tako dalje. Zanimljivo je taj Pahor frajer. Dobro, rekli ste da je vrlo vješt Plenković u taktičkim ovim zamkama i da je ovo jedna od tih što će se događati sutra u Saboru. Hoće li doći do toga izjašnjavanja, odnosno mislite li da će proći sve instance koje je potrebno i da tu neće ništa intervenirati Ustavni sud, jer koliko sam ja shvatio, vaše kolege su bili govorili da oni prije namjeravaju pitati Ustavni sud može li to ili ne može. Da, neki od nas su htjeli, ja ne,
pitati prije Ustavni sud ili bježimo od odgovornosti. Dakle, potpuno ja sam svjestan svoje odgovornosti. Dakle, zato ću pozvati ponovo. Pozvat ću Dretara. Dretar je organizirao humanitarni rad i konvoj u Ukrajini. I uvjeren sam da će stvar glasati za Ukrajinu. Ali budimo iskreni, Ustavni sud. Most kaže ne vjerujemo Ustavnom sudu, Most je oporbi. Ljevica kaže vjerujemo Ustavnom sudu, ali pričekamo njihovo mišljenje. Zoki kaže Ustavni sud ne valja ništa, a stavi Ustavni sud ljude koje je on odabrao. Ajmo malo u Ustavnom sudu. Ja sam glasao, jedini sam glasao protiv nekih ustavnih sudaca koje je predložio HDZ. Jedino ja. I to imate potpuno jasno, memorirano. Glasali smo pojedinačno. Zna se. Grbin je glasao za ovaj Ustavni sud, a sad kaže Ustavni sud ne valja. Arsen Bauk je glasao za Ustavni sud. Hajdaš Dončić je glasao za Ustavni sud. Milanović je glasao za Ustavni sud. Ovakvom sastavu. A sad svi njih četvorca kažu ne valja. Razočarali su nas. Loše. Prema tome, Ustavni sud, kao i mi liječnici, kao i vi novinari, kao svako od nas, ima pravo na svoje mišljenje. Zato tražimo mi konziliju, second opinion. Zato je ponovo poziv slobodno mislećim, zdravo razumskim ljudima. Razmislite kolika je odgovornost na vama. Nemojte da vas stavljaju u police, vi niste žetončići, glasali za jedno ili drugo. To je vaša odluka. Morat ćete se s tim nositi. A to je poruka danas koju ću napravo naravno reći i u Odboru za obranu. Dakle, ne sumnjate da će to onda stići na raspravi, da će se glasati o tome, neće biti intervencije Ustavnog suda? Da, ali neće proći. Ja sam uvjeren da neće proći. Nažalost, neće proći jer veliki dio saborskih zastupnika je, nažalost, će zbog ovih razloga naći jedan obrambeni mehanizam obrane zašto se neće pojaviti na sjednici. Neće uopće biti na sjednici, neće glasati, neće se pojaviti. I to će naravno... Na koji način će to se reflektirati na Hrvatskoj, onda hoće to štetiti Hrvatskoj? Pa ja... Plenković mislim da neće ni Hrvatskoj, ni vlade, ni HDZ-u, nego samo njima. Pa to će štetiti svima nama, jer dakle, pogledajte dijete koje je na štakama, došlo iz Vukovara, a bili smo u Vukovaru prije 10 dana. Ma gledajte, Štefančuk je bio prije mjesec dana i dva dana u tom saboru. Plenki to simplificira, ja neću govoriti o selfijima. Ali tamo smo svi rekli, pozdravili ga, da smo na njihovoj strani. Pa ljudi Boži, dokažite to sutra. Na njihovoj smo strani. Ne šaljemo tamo nuklearne bombe, ne šaljemo podmornice, ne šaljemo bojne brodove. Dajemo samo naše znanje, vještine i iskustvo u ratnoj kirurgiji, razminiravanju i nekim drugim sličnim stvarima. Ništa drugo. Ako to ne možemo dati, to nije dobro. To naprosto nije dobro. Sjetite se cijele Hrvatske što je bilo 91. 90. Danke Deutschland, Danke Deutschland, Danke Deutschland. Sve su bili grafiti. Nije bilo ni Torcide, ni Bad Bull Boysa. Nikoga to nije zanimalo. Ili Danke Europa. Oni su nam pomogli. Prva zemlja koja nas je priznala, čini mi se da je bila Ukrajina ili Vatikan, sad to ne znam, povijesno. A vratimo im nešto. Sutra je prigoda da im to vratimo. Ništa drugo. I nemojte se plašiti. Ako vi znate da niste žetončići, pustite primjer. Ko će vam reći da ste žetončići? Ko? Saucha? Opačić, Farga koji su prešli kod Bandića ili neko drugi iz Milanovićeve vlade, a da ne govorimo o kadrovima Plenkija ili HDZ-a. Ko? Meni ne može nitko. Može pričati. Ali to je potpuno glupo, bez veze, ne drži vodu. Ovo je pitanje, naravno, puno novinara je to napisalo i sviđa mi se to. Ovo je pitanje etike i morala. Ako se već ni dvojica ne mogu dogovoriti, idemo im pomoći. Dobro, to pod uvjetom da mislite kao i vi da je to moguće da dođe na dnevni red i da je to u skladu s Ustavom, što mnogi od vaših kolega ne misle. Da, ali ponovit ću. Dakle, ja kažem i mislim, dakle, slučaj COVID, slučaj Fond za energetiku, ako budemo tražili izlike, neće to proći dobro. Ovo je problem koji je gorući, zima je tu, smrznuo sam se dok sam došao s parkirališta do vas. Baš sam se, zamislite tom čovjeku u rovu, zamislite Kijevljan, iako je tamo frka. Dakle, ako ćemo govoriti globalno, sad sam malo prispominio Milanovića, Milanović je isto dijelom u pravu. Ukrajina, zemlja velika, bogata, vlast loša, većim dijelom, najkorumpiranija ili visoko vjerojatno jedna od korumpiranijih država u Europi zadnjih nekoliko godina. Dakle, svatko ima putra, nitko nije jasan. Ali Putin je njih napao, zgazio, spalio. I sad imamo mogućnost da im pomognemo, barem nećemo. Dajmo im ljude koji će pomoći u ratnoj kirurgiji, kao što smo i primali 2014. Ja sam tad bio ministar u vladi. Primali smo ranjenike iz Ukrajine. Primali smo i liječili smo ih, izliječili, spasili ljudske živote. I sad mi dajmo nešto drugo. Dakle, ništa drugo. Dakle, ponovit ću. Ja naprosto tu ne vidim problem.
Ne vidim problem, osim što nas jedan i drugi vode u zamku. E, a to ćemo vidjeti sutra. Kad kažem ja drugi, kažem i Plenković i Milanović. Naravno da me svi shvaćate. Hvala vam, gospodine Osvešće. Hvala vama.